S prvim danom nove godine 12.000 stanovnika Orahovice i okolnih općina dočekalo je uistinu neugodno iznenađenje. Tijekom dana ostaju bez hitne pomoći, a najbliži drugi tim nalazi se u 30 km udaljenoj Slatini. Dok oni dođu do ovdje, teoretski, to može proći 40 do 50 minuta. Ako su oni u Slatinu otišli, ako su iz Slatine krenuli. Ali ako su oni otišli prije toga, recimo na intervenciju prema Virovitici ili ne daj Bože Voćinu, oni prvo moraju otići tamo. To je još dodatnih 30 minuta, 40 minuta. Pa dok dođu do najbliže ustanove, to je Virovitica. Tamo treba proći 40 minuta. I onda se odazivaju na naš poziv, to je još dodatnih sat vremena do Orahovice. I računajte onda da je najbliža ustanova Našice, to je nekih 20-30 minuta. Znači, to je skoro 2 sata otprilike. A potrebe za hitnom medicinom na ovom području ne nedostaje. Veliki udio starijeg stanovništva, ovdje se nalaze važne prometnice kao i ljetna škola Crvenog križa, a ljeti na Orahovačko jezero dolazi i veliki broj posjetitelja. Ja se nadam da će svi oni koji su donosili ovakvu odluku shvatiti jednu ozbiljnost, da je to izuzetno teška odluka, da je to odluka sa dalekosežnim posljedicama ostaviti ovaj kraj bez hitne medicinske pomoći, jer ne znam što bi se dogodilo kad bi jedan ili ne daj Bože više života zbog takvog izostanka pomoći bio ugašen. Mislim da to ne bi bilo dobro. U posljednjih 20 dana već je bilo slučajeva građana koji su trebali hitnu medicinsku pomoć u vrijeme kada je jednostavno nije bilo. U takvim slučajevima građani su pomoć zatražili u domu zdravlja gdje liječnici pomažu koliko mogu, no naglašavaju kako nisu niti tehnički niti stručno opremljeni za hitne slučajeve. A normalna stvar da mi ovdje koji radimo, da nam se sad zatekne situacija, da nam se desi hitni pacijent, da mi, mislim to je uopće izlišno o tome pričati, da ćemo mi pružiti prvu pomoć. Ali trebamo razgraničiti pružanje prve pomoći, a obnašanje hitne službe u određenom periodu. Jer ono što ja isto u tom trenutku mogu napraviti, pružiti čovjeku prvu pomoć koliko mogu u tom trenutku i ponovo zvati službu 112, pošaljite mi vozilo iz Slatine da tog čovjeka dalje proslijedimo. Bilo je pokušaja županije Virovitičko-podravske da se hitna medicinska pomoć zadrži uz sufinanciranje od strane jedinica lokalne samouprave, no bez uspjeha. Liječnici Doma zdravlja upozorili su na stanje u Orahovici dopisima Ministarstvu zdravlja i HZZO-u, no ni nakon 20 dana još nisu dobili nikakav odgovor. Uz to u HDSSB upozoravaju kako Orahovački dom zdravlja sve manje zaslužuje taj naziv, jer je nakon brojnih rezanja sličniji seoskoj ambulanti, dok se seoske ambulante i specijalističke ordinacije u rubnim dijelovima županije zatvaraju. U stranci naglašavaju kako će se nastaviti zalagati da svi stanovnici Virovitičko-podravske županije imaju isti standard, pa tako i kada je u pitanju zdravstvo, te kako neće pristati na ništa manje od toga.